nosi jednu torbu, izašli iz svih tih kružnih tokova, iz gužve, mogu reći da je... Temperatura 23. 23, toplo, danas je 30. oktobar, 23, ali osjećaj je 27, makar meni. I svi su ekstremno kratki. Meni je 25. Kajma, ljepna garderoba, smutno. I htjela sam reći da bili smo za Šampion centru, to je kao ono outlet sa svim brandovima koji postoje. Podsjeća na shopping centar u Dubaju, veliki. Znači, jako bogato izbora, krcato. Svega. Nema se dojam da je nikakva kriza, baš ništa. Fino, ide to ljudi, kupuju. Tako da, eto, nismo, mogu reći, znali da je faro u biti veći nego što je nama to izgledalo prije. Eto, i sad idemo mi dalje u naš smještaj, u našu vilu. Krasno je, stvarno, svaka čast na smještaju. Našli smo ga, uspili smo naći baš idealno mjesto za nas. Koga zanima, možemo vam objasniti malo više o ovom smještaju. Koga zanima ići na takvo mjesto. Znači, obavezno je imati auto, jer nema nikakve opcije prijevoza. Auto i pare su najbitnije. Da. Nisam vjerovala da će se opet moći baš tako putovati od 2019. kad je počela korona, kraj 19. kad smo mi bili na Malti. Barrieras Brancas. To nam je bilo zadnje putovanje prije korone. Nisam mislila da će se ponovo to moći ostvarivati, međutim da, za sada smo bili već dva puta u Turskoj i sada u Portugalu. Dokle god se dobro, može. Dobro, mi biramo neke države gdje nema problema. Da, mi biramo države gdje ima hrane, domaće hrane. I nema nekih drugih stvari. Koja nama odgovara. Znači gdje nema uvoznog češnjaka iz Kine i tako. Oko novo, skoro novo. Da. Zašli smo iz Pokonovo.
kamo se to ide? Al portel Mirmoza, al portel. I mi nećemo skrenuti ovdje lijevo, ili da? Ćemo. Nakon 400 metara, skrenite lijevo. Kako sunce crno. Da, ja. Nakon 300 metara, nastavite ravno. To je još starija nigdje, reća nije. Nešto se dimi tamo. Ne zna dobro, niti malo. Neki crni dim. Ono, manja vatrica od toga. Thank you.
znam baš da li je turisti tu kao sad. Sad je većina ljudi koji tu žive. Da, ne, sad je gotovo. Znači prije mjeseci nešto su ili za, ma kakvi, 9 mjeseci. Nakon 200 metara slijedi vaše odredište slijeva. Čekaj, ja z motorinu, a robus je staje sušit. Zamijeli motor.